Baš sam naletio neki video iz HRT arhive gdje potpisujem autogram i pita me kako si ja sam rekao spao sam samo dva sata jedva gledam i on sam skušao da to jedino zajedničko ostalo tad i sad. Kako me pitao i kažem nisam niš spavao, radio sam. A bilo je lijepo, bilo je jedno drugče doba za hrvatsku muziku i to je, to je još bilo doba prije recesije i stvari su bile drukčije, scena je bila drugčija i ta cijela pobjeda na dječjem jednostavnog je bila iskrna.